optuženom Ivi Sanaderu, temeljem odredbe članka 337 za djelo pod točkom 1 utvrđuje kazna zatvora u trajanju od 3 godine i 6 mjeseci. Za djelo pod točkom 2 utvrđuje se kazna zatvora u trajanju od 7 godina i 6 mjeseci. Pa se optuženi Ivo Sanader. Primjenom odredbe iz članka 60 stavak 1 osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 10 godina.